poštovani gledatelji i čitatelji portala Dnevno Ba, pozdravljamo vas iz Ljubuške. Ljubuški je jedna prelijepa općina u Hercegovini, ali općina za koju se već duže vrijeme priča kako je u velikim dugovima. Jedan od većih dužnika, možemo to tako reći, je i ovdašnje javno-komunalno poduzeće. Tim povodom danas smo ovdje u društvu gospodina Nedjeljka Ereša, predsjednika sindikata javno-komunalnog poduzeća Ljubuški. A evo, gospodine Ereš, za sam početak možete nam ukratko pokazati kakva je trenutna situacija unutar vašeg poduzeća. Pa evo, dragi gledatelji i slušatelji, nema dva. Evo ovako, nije dobra, nije bajna kao stanje u društvu. Odavno javno-komunalno poduzeće tresu nepogode i nedaće. Ima 5 godina, počeli su problemi u javnom poduzeću, oduzimanjem jedne od osnovne djelatnosti krupnog smeća, dakle oduzimanjem prihoda u cirka 400-400 tisuća maraka. To je na godišnjoj razini, da. Tako, kad uzmete da ostaju uposlenici na istom broju, a oduzmeš posao koji nije, dajte, općina Ljubuški, odnosno osnivač Općinskog vijeća Ljubuški, umjesto da daje poslove, on oduzima posao firmu koju je osnovala ona isto. Zašto su to učinili? Pa ne mogu dokučiti neke stvari, to će vjerojatno morati dokučiti neko drugi, kroz neke postupke koje će slijediti, na kraju kroz prijave i tako. Dakle, javno komunalno poduzeće je tada startalo, prvi put sam minus. I kad minus, pođe na minus, to ode u nedogled. Ne da se zaustaviti, da. Da bi sad u zadnje vrijeme, evo, prije godinu dana, nema ni godinu dana, oduzeli nam i drugu osnovnu djelatnost, odnosno održavanje gradskih površina, groblja, odnosno javnih površina, kako već hoćete. Firka vrijednost negdje oko 280 tisuća. Činjenica da su mi kao valjda dobri domaćini, ti istim firmama koje su uzele posao od nas, dali svoje prostore da ih koriste kao da je to nešto normalno. Koje su to firme? To su firme, sad, osnovna firma Parkovi Ljubuški, Kostolovsko vijeće, sa istim ovlastima kao što ima javno komunalno poduzeće. Zamislite da to uradi sad jedan privatnik, dakle imaš firmu koja propada, ti još ne želiš na drugu, nastavi dalje raditi. Zamislite da nema nigdje za bilo svijet, već kod nas. A i Alba, koja je odmah prihode, cirka kao sam više rekao, 400 nešto što. To je poduzeće koje je već par godina. Ono je tu već 5-6 godina koji se existira i postoje sa uspjehom. Ne bojim da ljudi ne znaju raditi svoj posao, jer ovako znaju. Ali koje smeta opštine Ljubuški, odnosno opštinsko vijeće Ljubuški, odnosno osnivaču, da uvede red u javno komunalno poduzeće ako ga je trebalo uvesti, a ne da mu oduzima posao. Hoćete reći da se ciljano odradilo to što se odradilo? Pa evo, ja ne mogu, gledajte, ja to ovih prepuštam istražnim organima koji će kad tad doći u ovom poduzeće, gdje ćemo mi kao sindikat se toga odlučiti da se zatraži, da se sprovede istraga. Evo, sad zatraženo je zahtjev za stečaj od novog ravnatelja. Gledajte, po zakonu, ako poduzeće poslije sa gubitkom, nema platiti sposobnost, dužan je onaj koji je to da podnese zahtjev za stečaj. To je jasno, na općinskom vijeću se osnivaču da onda je uvijek kako će ići. A zašto se čekalo, ako već sam išlo pod njih, ako već treba ići u stečaj, zašto se čekalo 7-8 mjeseci, a opet da podnese zahtjev za stečaj. Već u to. Tako da, koliki su trenutni dugovi javnog komunalnog poduzeća? Ne, mogu baratati sa cifra. Ako se razne, imaš cifre od 7, 8, 9, 11, eto, te dugove ulaze i krediti. Da se razumijemo, u milijunima maraka. Da, u milijunima. Ali to su tu upadaju krediti, koji je kao kredit, ide kao dug, normalno. Ako javno komunalno poduzeće ima pravo na dugovi, Ljubuški, bit na Ljubuški, što je rađen prije neka tamo. I to ulazi u javni dug, u komunalno poduzeće, razumijete. Dobro, i koliko je bilo djelatnika, koliko ih ima u
javnom komunalnom poduzeću Ljubuški. Sad je ostalo negdje oko 32 djelatnika, 7. Stečaj će to izvući, ali problem ko je dozvolio i zašto je došlo u ovu situaciju. Jer svak drži se priče, to će sve izvući kroz stečaj. Ali dobro, hoće. Ja znam da hoće, imaju prihode. Normalno da hoće. Da bilo bi ludo da ne iziđe firma koja ima sad prihode. Od, ajmo neki crta, 1.200.000 maraka sa ovakvom, sa naplativošću kako je, da moram morati daleko biti veće. Da su gubice anormi. Ali problem ko je doveo, ko je namjerno, je li cilj, je li namjeran cilj bila da se to dovede u stečaj, da ljudi nemaju plaće pojedinci čak i 42 mjeseca. Pa vidimo gore pomoćni se revolucija dižu za nekih 10 mjeseci. 42 mjeseca pojedinci nismo platili, jer jedan dio jesu. Dobro, vi ste isto u nekoliko navrata, sjećam se, izlazili prosvjedovati, je li bilo ikakvog učinka? Ništa, to nije bilo. Evo jednostavno, ciljano se ušlo ka stečaju. I evo dočekali smo taj sajt. Ja sad očekujem kao predsjednik sindikata, mi smo krenuli prema stečajnom sucu dopis, da bar očekujem od suda u širokom gore da donese normalnu odluku, da ne bude politička, da se izabere jedna osoba koja će brže, kvalitetnije odraditi stečaj, koja je manje opterećena od neke druge osobe koja je možda politički podobna. Ne znam ko će biti, neću to ulaziti. Mi smo podnijeli zahtjev za stečajnim upraviteljem, koje smo mi smatrali da je iz naše županije da ima manje onaj slučajeva vode, da može više pristovati. A sad, koga će odreći stečaj? Stečajni sudac, to nećemo to ulaziti, očitavat ćemo se o tome, kad bude vrijeme, onda bi imali na ženom utjecati nekakve odluke, ali očekujemo suda da bude to kvalitetna odluka. Nije isto da li će jedan komunalno poduzeće ići za 10 godina i stečajni postupak ili za 5 ili za 4. Kazali ste, znači, pojedini djelatnici vašeg poduzeća po 42 mjeseca nisu dobili plaću. Da. Kako je moguće toliko vrijeme, to je znači razdoblje od 3,5 godine, kako je moguće živjeti, preživjeti u tom vremenu? To smo već o tem raspravljali. Ljudi se snalaze svakako. Kako je moguće? Jednostavno, nekad gledaš i ne znaš jednostavno sam kako je moguće. Jer nikoga i ne briga kako je moguće. Jednostavno sam koji ne briga. Pokušao se pa je puta nešto stalo, nešto učinuto, ali to je sve. Namjer su bile, nisu bile poštene. Nije bilo poštene namjer da se to ne uvijek je s to bacao prički, a ova opcija ja. Uvijek je neko tražio, to ne uspio. Pojedinci kojima bio to cilj, vjerovatno doguralo mu doći. E sad, da, mi ćemo podnijeti, sam rekao, krivičnu prijavu. Želite li imenovati te pojedinci? Ja ne želim, sve će sud odraditi. Ja ne želim u javnom sudac prijat negdje tamo nekakvi zvanični stavova i sindikata, ne želim sad. O imenima sad nećemo. Ima li nekog nagovještaja što se tiče sindikata vezano za eventualni novi prosvjed, jer evo u posljednje vrijeme kako u Ljubuškom, tako i u nekim drugim dijelovima Hercegovine ima tih, ajmo reći, pokušaja, nije bilo klasičnih prosvjeda izuzetno stara, u ostalim hercegovačkim općinama bilo je tih nagovještaja, ima li s vaše strane nagovještaj za novi prosvjed? Nema, gledajte, ova garantura vlasti koju mi imamo, nju može samo specijski bac. Ne možemo ovdje na ovim prostorima, što se god desi, to se ispolitizira. Dakle, ludo je pozvati nekoga na prosvjede, Agape ima nekakav prosvjed, prije sam i ja družio se nešto ljubosti, da, pa su nešto još pisali tamo i preveli su, jednostavno preveli su ljudi. To ne znam da to stavi. Zbog onih par nekih osnovnika? Da, vi gledajte. Sada je razlog zakon županijski, oni postavljanje plakata. Ali gledaj, svi izbori dođu, sve stranke postavljaju plakate i hoće. Koji koga kaznio? Poslije ih zaborave. Pa tako je. I sad odjedno neko je stavio par tih plakatića, odjedno trebaš poštivati zakon. Smetaš. Dobro, evo, ništa, mi vam želimo u svakom slučaju da uspijete u svemu ovome, da se napokon nešto, ono što se kaže, u pozitivnom smjeru zaokrene pitanju javnog komunalnog poduzeća Ljubuško, koje je značilo i vjerujemo da će u budućnosti značiti za ovaj kraj. Vama hvala, ali gledajte, ovo je sad jedini mogući, sad, jer to je bilo vjerovatno
nije mora da ide. Ali ovo će osjet općina Ljubuški, da dakle, će ostati svaki stanovnik općine Ljubuški. Će osjet stečaja na tom preduzeća, vizavi što će se dizat cijena. Neko će morati izvući ovo iz stečaja. Dakle, već smo cijene džernjaka i prikuška i više što maraka, a vjerovno će ići cijena vode. Da se nešto rješava. Dakle, uvijek će biti pogrebnika, smo prosvjedali prije možda godinu i nešto dana, pa sam tada rekao, nije općina Ljubuški brdo gore, nije ona zgrada Ljubuška. Općina Ljubuška mi svi ćemo mi to izmjeći. Svi će to po narodu. Nažalost, tako. Tako uvijek budu raditi ništa. Ništa, dragi čitatelji i gledatelji portala Dnevno, pa s nama danas u društvu bio gospodin Nedjeljko Ereš, predsjednik sindikata javnog komunalnog preduzeća Ljubuški.